Od praskozorja civilizacije vinova loza je vjerni pratilac čovjeka. U buri vjekova nastali su mitovi i legende, ali i čudotvorne loze, blagosloveni svjedoci našeg nastanka, trajanja i duhovnosti. Prije 15. godina, kada je mitropolit posjetio Svetu Goru, zatražio je od svetogorskih staraca da uzme jedan vlastar loze Svetog Simeona i da se posadi ovdje pored hrama Hristovog Vaskrsenja, da od tog vlastara se razvije loza, tako da računamo da je tada nekih 15. godina otprilike vrijeme kada je loza došla i kada se ona razvila i nekih 10 godina od kad je počela da daje ploda. Priča o Krstovači je priča o Hilandaru, priča o Simeonu Mirotočivom, o duhovnosti, je li tako? Jeste, loza Svetog Simeona je jedan od simbola manastira Hilandara, ne bez razloga, kao što je to očigledno poznato, kogod je čitao ili posjetio manastir Hilandar nije mogao da ne obiđe, ne vidi i ne čuje za lozu Svetog Simeona, koja je nakon upokojenja starca Simeona, Stefana Nemanje, 1200. godine u manastiru Hilandaru, trebao da se ispuni njegov zavjet da njegovo tijelo počiva u zemlji njegovog otačastva. Monasi su bili tužni, zašto ovaj veliki vladar i smireni monah na kraju, koji je zadobio veliku ljubav i zavrijedio veliku ljubav bratije, zašto mora da ih napusti, jer već nakon njegovog upokojenja, po predanju, po svjedočenju njegovih životopisaca, njegove mošti su počeli da čudotvore, da se na njegovom grobu dešavaju čuda, ispunjene neobičnim miomirom, zato se i naziva mirotočcem. I naravno da niko nije poželio da jedan takav znak Božijeg prisustva i Božijeg blagoslova napusti manastir Hilandar i njihovo bratstvo. I naravno da su bili tužni zbog toga, međutim, Sveti Simeon je isto tako zadobio tu veliku ljubav prema njima i veliku smjelost i slobodu pred Gospodom i javio se tadašnjem igumanu i rekao, bez obzira što će moje tijelo počivati u zemlji otačastva, ja vas nikad neću napustiti i iz moga groba iznići će loza koja će biti vidljivi znak mog nevidljivog prisustva i koja će biti na blagoslov cijelom našem rodu. Eto, to se dakle desilo 1207. godine i od tada do danas loza Svetog Simeona u Hilandaru, koja je izrasla iz groba bez neke posebne njege osim redovnog orezivanja, daje neprekidno ploda i njegova riječ je zaista bila da dokle god bude ona rađala, da će njegov blagoslov biti na manastiru Hilandaru. Ovo je zapravo jedini čokot koji je blagosloven i ovdje pored hrama Vaskrsenja Hristovog sa Svete Gore, ili tako? Jeste. Mitropolit je tada imao ideju da, obzirom da je Sveti Simeon rođen u Podgorici današnjoj, na Ribnici, da njegovo također vidljivi znak njegovog nevidljivog prisustva bude i ta loza, kao što je i ovaj hram koji je ovdje na ovom mjestu, a neposredno prije osvećenja hrama naišli smo na neke podatke koji do tada nisu bili poznati, a to je da se u Hrisovuljama i Stefana Prvovjenčanog i kralja Milutina i cara Dušana Malo, Veliko Brdo, Momišići sa Zabilom i sa još nekim krajevima gdje se sada teritorijalno nalazi i ovaj hram, da su upisani kao metoh manastira Hilandara. Dakle, ta veza između današnje Podgorice i Crne Gore i Hilandara traje vjekovima i ova loza je potvrda tih duhovnih veza i ovaj pirg Svetog Simeona i ova loza koja ovdje, evo već godinama, blagoslovom Svetog Simeona i našeg mitropolita Amfilohije daje roda i daje ploda. Ovo je jedini primjerak uz još jedan koji imam u manastiru Svetog Simeona u Staroj Varoši. Čudotvorna loza sa Svete Gore i danas stvara čudo. Jeste, vjekovima je to već postalo poznato i bratija manastira priprema lozu na jedan poseban molitveni način gdje se oberu plodovi loze i onda se oni suše, nad njima se čita molitva i to se dijeli bezbračnim supružnicima po čijoj vjeri, blagoslovu Svetog Simeona, se dobija potomstvo. Blagodareći tome, manastir Hilandar je vjekovima bio sačuvan od raznih osvajača i neprijatelja. Možda jedan od najpoznatijih primjera koji se često navodi jeste u 16. vijeku kada je Solunski paša nije imao potomstvo, kada je koristio lozu Svetog Simeona i kada je posle dugo godina dobio sina i ne samo da je obdario manastir Hilandar velikim imanjem u Kakovu, koji danas jedan od ozbiljnih izvora prihoda i održavanja manastire, koji manastir Hilandar čini jednim od najbogatijim u smislu posjeda zemljišnog manastira na Svetoj Gori, nego je čak imao želju i poslao sina da se zamonaši u manastir Hilandar kao znak blagodarnosti prema Bogu i prema lozi Svetog Simeona. Tako je bilo to kroz vijekove, tako je to i danas. Bratija manastira Hilandara i danas izlazi u susret i daje svim onima kojima je potrebno i koji se sa vjerom i sa molitvom obrate za pomoć. I ove godine loza plemenita roda dala bogat rod, tražila je samo bezuslovnu ljubav i posvećenost. Berba se obavlja o Krstovu danu jer to je loza krstovača, ili tako? Pa nije sad vezano za neki praznik, otprilike zavisi od vremenskih uslova kad sazrene. Mi ovdje ne koristimo ovu lozu na način kako se ona koristi u Hilandaru. Nismo je koristili od samog početka, pa tako smo i nastavili, ali kad dođe vrijeme za berbu, onda se obere, podijeli se vjernicima koji su tu na liturgiji, podijeli se u manastirima i tako gdje se tih dana ko zatekne da uzme blagoslovi. To je za sve nas zaista jedno svjedočanstvo prisustva i blagoslova Svetog Simeona i to je i naša negdje dužnost i obaveza da se o njoj brinemo i da i mi njoj pružimo jednu vrstu naše ljubavi, naše vjere, kako bi i ona kao i Hilandaru ovdje bila svjedočanstvo tog nevidljivog prisustva blagoslova Božjeg i blagoslova Svetog Simeona Mirotočivoga, Stefana Nemanje, jednog od najvećih, najuspješnijih vladara koga je naš narod imao. Meni je bilo zadovoljstvo što ste dio vašeg dragocjenog vremena posvetili zemlji vina. Hvala i vama na interesovanju i naravno ništa u crkvi, naročito kad se govori o čudima, nije tu da bi se nešto čudili i iščuđavali tome, nego da bi u nama zaista budio tu vjeru i tu pomisao da prosto shvatimo da je sunce grijalo i prije nas, kao što i nas danas grije, tako će grijati generacije iza nas, ali da ima nešto što nas spaja i nešto što to prolazno i propadljivo i smrtno čini vječnim i neprolaznim i nešto što mu daje istinski smisao, a to je Bog. A tamo gdje Bog hoće, tamo se pobjeđuju i zakoni prirode i tamo gdje je nemoguće da nastane živo biće, odatle buja život koji vidimo, a ova loza je svjedočanstvo toga evo već preko 800 godina. Nedaleko od hrama Vaskrsenja Hristovog i blagoslovenog dara hilandarskog, još jedna loza na Svetoj Gori Ostroškoj stremi ka nebu. Iznikla je na mjestu gdje je usnuo Gospodu Sveti Otac Vasilije. Tamo visoko gdje osokoli svaka misao, blagorodna loza vjekovima je već vjerni svjedok čudotvornih moći sveca i svetilišta Ostroškog. Među brojnim čudima Ostroškim je i Sveta loza iznikla na mjestu gdje se upokojio Sveti Vasilij Ostroški. Je li tako, oče Roman? Tako je, dragi moji gledaoci radija i televizije Crne Gore. Dobrodošli u manastir Ostrog, na ovaj plato ispred crkve Časnog Krsta, gdje se naš bogonosni otac Sveti Vasilij Ostroški upokojio 1671. godine. Mi se nalazimo na lokaciji gdje je njegovo sveto ime proslavljeno, na mjestu gdje se upokojio, gdje je na kolenima u molitvi, u pokajanju ispustio svoju dušu. I to mjesto je ovekovečeno ne samo označenim krstom kome se poklanjamo prilikom celivanja, nego i lozom vinovom koja je tu iznikla samim čudom Božijim, blagoslovom Božijim. Na mjestu gdje se Sveti Vasilij upokojio, tad nije bilo nasuto ni zemlje, niti je bilo ograde, nego čista gola stena. I čim je Sveti Vasilije sahranjen, malo nakon toga je iznikla ova vinova loza. Ne slučajno. Rođena u kamenu. Rođena u kamenu, zasigurno ne slučajno. Zato, ali i u vjeri. Ali je, tako je. Zato što je istinski čokot naš Gospod Isus Hristos, a mi smo loze nakalemljene na tom čokotu. Jedna od tih najdivnijih i najzrelijih i najslađih loza nakalemljenih na čokotu, na Gospodu Isusu Hristu, je Sveti otac Vasilij Ostroški. Zato ni malo nije beznačajna i ta simbolika koja ukazuje da smo mi nakalemljeni na Gospodu Isusu Hristu i da se Sveti Vasilije cijelim svojim životom kalemio i do kraja ostao takav, nakalemljen i do dana današnjeg nakalemljen na tom čokotu, a to svedoče njegove mošti, njegovo telo netruležno i njegova čuda koja čini Duhom Svetim. Loza stvorena čudom i danas stvara čuda. Jeste. Ova loza i danas stvara čuda. Bog molitvama Svetog Vasilija dejstvuje kroz nju. I kada je naš narod bio u najtežim periodima da bi očuvao svoju pravoslavnu veru i svoje ime sveto, Bog je poslao baš na ovo mjesto Svetog Vasilija. I ova loza, kao i loza hilandarska Svetog Simeona Mirotočivoga, je sveza mira između neba i zemlje. Sveza ljubavi između Boga i čoveka. I govori nam o tome da se kroz uzimanje ploda od ove vinove loze sa verom i ljubavlju i strahom Božijim, a oni roditelji koji su bili dugo godina bezdetni, ostvarivali su se kao roditelji posle 10 i 15 godina čekanja i pokušavanja na razne načine da se zatrudni. Uzimanjem ove loze sa postom i molitvom i pokajanjem, sa svetom vodom bogojavljenskom, ostajali su trudni i dobijali su mnogo zdrav i napredan porod, Bogom blagosloven porod. Evo, jedno ili dva od takvih svedočanstava ću ja kratko ovdje vama pročitati. I 2011. godine svedoči Slavica Marijanović iz Beograda, koja kaže: ja, grešna Slavica, došla sam u ovu svetinju da se zahvalim na molitvi Svetog Vasilija pred Gospodom za porod. Po blagoslovu oca Pavla ponijela sam sveto grožđe svome sinu i snahi za dobijanje djeteta. Poslije nepuna 2 mjeseca Gospod nas je obradovao i naša snaha Jasna je zatrudnjela. U najboljem zdravstvenom miru je iznijela trudnoću sa svojih 40 godina i 15.10.2010. rodila sina Milana. Milan je kršten u St. Louisu u pravoslavnoj crkvi Svete Trojice kod oca Radomira. Šta je karakteristično? Da je ova loza, možda pre nekih 10 godina, malo jače, nošena na analizu u Španiju i u Kanadu. Tako je, plantaže su uzele uzorak i ta analiza trajala je 3 godine. I poslije 3 godine su ustanovili da je loza autohtona, da jedino slična ima negde na jednom mjestu u svijetu, da je posebna i da potiče 350 godina unazad. Od prilike kada se upokojio Svetetac Vasilije. Mir u mojoj duši, mir u cijelom svijetu. Jedina reka koja teče uzvodno je Ostroška reka. Jordan, kada je to Gospod zapovedao u Starom Zavetu, preko proroka Ilije i Eliseja, a tako sad zapoveda Gospod preko svog sluge, i možemo slobodno reći i proroka, i starca, i svetitelja, i učitelja Vasilija Ostroškog. To je reka koja teče evo punih 3,5 veka, gdje se ljudi napajaju vodom živom. A ta voda živa je ništa drugo nego voda koja ističe iz kivota Svetog Vasilija, a to su te božanske energije koje Gospod daje svetim ljudima. To je blagodat Duha Svetoga koja čini da sve postoji što postoji i da sve diše što diše i da propadljivo i smrtno ljudsko telo ostaje čitavo i netruležno i gibko i ne samo tako nego i čudotvorno. Tako da narod ovdje ne dolazi bez razloga, narod ovdje ne dolazi da se poklanja običnome čoveku, nego dolazi da se poklanja oboženome čoveku. Onome koji je primio Gospoda u sebe, kroz čitav svoj život stradajući i za veru pravoslavnu, za svoj narod pravoslavni, za sve one koji su se njemu obraćali za pomoć i kao takav ugodio je Bogu i ostao nam do dana današnjeg ta loza koja crpi energiju iz čokota, a ta energija je ništa drugo nego ljubav Božja, milost Božja, darovi Božji, blagodat Duha Svetoga. Mir u mojoj duši, mir u cijelom svijetu. Mir od istočnika, sunčanje zraka, Vasilije sveti, ponosem monaha. Mir od istočnika, sunčanje zraka, Vasilije sveti, ponosem monaha.